Evo, može ukratko, tko je Mija, kako se počela baviti pjevanjem, malo da se vratiš u svoje djetinjstvo. Pa eto, Mija je, ja bih rekla, jedna jednostavna cura, još uvijek je skromna jer mi je to uvijek na prvom mjestu. Ako se vraćam na svoje početke, to je meni već izgleda kao da je bilo jako davno, jer koliko se toga izdešavalo u 6 godina, stvarno mi je zapravo neopisivo i nemoguće bi mi bilo da mi je neko rekao pred 6 godina šta ću sve napraviti. Ali eto, počela sam u stvari u svom dnevnom boravku. Sa kuhačom bila... vrlo vjerovatno, jel da? Jasno, i sa četkama za kosu. Da, mama mi je pjevala, svi u stvari, tata i mama su mi glazbeno osviješteni, tako da sam uvijek ona bila ljubomorna na mamu kako ona pjeva, ja tako želim. I iz dana u dan u stvari mi se želja za glazbom razvijala sve više i više. I onda sam počela u školskoj dvorani s pjesmom Listen i od toga je sve počelo praktički. Jesu onda i zvjezdice bile? Yes. Produkt toga ili? U stvari da, zato što mi je to bila nekakva želja. Mislila sam ono, u stvari nije čak, ja to nisam čak ni vidjela, nego je moj tata poslao mi kao prijavnicu i to. I rekao da razmislim kao da li bi možda išla, da vidim da li mi je to nekakva želja i da li bi možda htjela razviti svoje glasnice do te mjere. I na kraju sam završila na zvjezdicama, apsolutno ne misleći da ću uopće proći audiciju, a kamoli pobijediti. Tako da eto, stvarno, no, i dan danas kad se sjetim, kako gledam taj video proglašenja, uvijek mi ona se vrati prema, da odmah se počnem presiti. Koliko si imala godina kad si sudjelovala na zvjezdicama? 12. Da, znači to je baš ono, kako bi opisala djeci koja su u toj dobi, kako izgleda statna na televiziju, na tako jedan velik format, pred toliko kamera, ono, kakav je osjećaj? Pa najbolje ne opterećivati se time, jer zato, mislim, zbog toga dolazi samo do sve veće treme i nekakvog straha, a meni je uvijek ono više pozitiva i zabava i ne mišljam uopće kako će biti, ako je bit, ono, bitno je da sam ja zadovoljna s tim što sam napravila, tako da mislim da ono, da je bitno biti siguran u sebi. Tako je, da. A što je Mija voljela raditi kao dijete? I ono, šta misliš da ova djeca koja će doći u Šibenik na festival vole raditi? Isto da se malo vratimo u prošlost. Pa ne znam, mislim da je prvenstveno bitno da sam voljela biti dijete. Na prvom mjestu imati pravo djetinjstvo i ići u park, ne znam, s prijateljima i družiti se s sestrom i... U stvari, sve što spada po djetinjstvo, bitno je da se to proživi, da se to nikako ne izostavi, jer to je bitan dio života po meni. A evo, sad ću ti samo pitati još, budući da djeca danas dosta vremena provode ispred ekrana, a Međunarodni dječji festival je upravo suprotno. Što ti misliš, je li bolje ovo novo djetinjstvo ili ono kako smo imali prije, znači kako smo prišli na predstave, više se kreativno izražavali, više doslovno držali olovku i papir u rukama. Misliš li da možda nedostaje današnjoj mladeži, ajmo reći, te kreative, ne samo digitalne kreative, već i baš one starinske kreative? Da, mislim da svakako fali toga, jer se sjećam sebe kad sam ja bila dijete, ja do tamo 5. osnovne nisam imala nikakav mobitel. A kad sam dobila prvi mobitel, na njemu se nije moglo ništa ni blizu ovoga što se može danas učeno djeci danas. Mislim da je jako, mislim, velika je šteta zapravo da djeca ne provode vrijeme vani na igralištu, da igraju nogomet, odbojku, ne znam, bilo šta ono, ima 150 aktivnosti, puno boljih nego biti doma i gledati u taj glupi ekran. Istina, da, slažem se. A evo samo pitanje, što očekuješ od festivala? Evo, ti kao izvođač, ali potencijalni sudionik, što misliš da nas ove godine očekuje, obzirom da su okolnosti kakve jesu, što misliš, kako će biti? Pa mislim da bez obzira na okolnosti uvijek može sve biti lijepo i pozitivno i nekako je to na prvom mjestu. Nadam se svima da se svi zabave i da svi na kraju imaju nekako iskustvo.
da. A što misliš, zašto bi baš svako dijete trebalo doći na festival? Imaš li neku poruku ili poziv za njih? Pa, ja iskreno mislim da ako imate priliku pokazati talent, da se to napravi, jer možda svaka prilika donese nešto i otvori neka nova vrata. Tako da mislim da svaki put kad se neka kreativa može pokazati na bilo koji način, da se to treba iskoristiti. Super, slažem se, slažem se. A mene samo zanima da se prisjetiš možda nekog svog najdražeg, kako bih rekla, nastupa, a da nije možda televizijski. Jel imaš možda neki najdraži koncert ili trenutak ili neko iskustvo koje ti je ostalo u sjećanju? To je tako teško pitanje jer to ne mogu govoriti. Svaki put kad me to pitaju, uvijek kažem istu stvar, stvarno je nemoguće izdvojiti nikakav najdraži nastup. Iz razloga zato što svaki nastup nosi nešto svoje i svaki nastup u mom srcu znači nešto drugo, tako da svaki nastup donese puno predivnih trenutaka, puno predivnih ljudi i puno pozitive, što je najbitnije. Tako da ako bi birala najdraži nastup, to su svi u jednom, a bitno je iskustvo koje se kasnije pamti kroz cijeli život. I ne znam, evo, baš mi nekad dođe da pamtim od svih tih pozitivnih trenutaka koje sam imala. Tako da, eto, drago mi je da stvarno imam takvu priliku. A iskustvo na Dori i pjesma When It Comes To You, kako je to bio osjećaj? To je bilo super. Kao prvo, zato što sam imala priliku otići u Švedsku napraviti pjesmu ono sa ogromnim ljudima i nisam znala šta očekivati, kako će se ponašati. Mislim, to je uvijek neka ono, nikad ne znam šta te čeka, može biti bezobrazan, može biti dobar, može biti nešto pedesito, ali na kraju je sve bilo super, sve je ispalo super. Ekipa je bila predobra i napravili smo tu pjesmu. Da smo mi baš zadovoljni bili s njom svi i eto, sad se vrti na radiju i to mi je baš ono, isto jedan veliki uspjeh jer je pjesma na stranom jeziku, a jako se često vrti na otvorenom radiju, tako da mi je to jako, jako drago. A općenito Dora, novo iskustvo mi je to bilo i eto, bila sam jako, jako blizu pobjede, ali do godine ili možda ne do godine, možda sa 10, ali sigurna sam da će biti još prilika. Jel te možemo zamoliti da možda otpjevaš jedan dio svoje najdraže pjesme, stih 2-3 za naše posjetitelje MDF-a ovogodišnjeg? Svoje najdraže pjesme, kad bi ja znala koja je meni najdraža pjesma. Možeš neku svoju ili hrvatsku ili englesku, koja ti je draga, ili možda neku pjesma drugog izvođača ili sve jedno, evo, po tvom izboru. Trenutno stalno slušam ovu novu od Lady Gaga i Ariane, Rain On Me. To mi je super star baš. Living in a world where no one's innocent, oh, but at least we try. Gotta live my truth, not keep it bottled in, so I don't lose my mind. Baby, I can feel it on my skin. Super mi je ta pjesma. Super. Odlično, odlično. Jesi razmišljala o repertuaru što ćeš pjevati na koncertu ove godine? Jesi? Da, bit će miješano hrvatski i engleski, bit će mojih pjesama. Znači 5-6 pjesama repertoara koji ja iskreno volim. I eto, mislim što bi super. A kako odabireš pjesme koje ćeš pjevati na nastupima? Ovisno o lokaciji ili ono, doslovno kako se taj dan probudiš i što ti pade na pamet da ćeš pjevati ili kako teku pripreme? Da, pošto je naravno potrebna priprema, onda trebamo naprijed razmišljati naravno, ali ja imam popis od jako puno pjesama, tako da njega izvlačim uvijek za svaku prigodu nešto drugo i ovisi kakva će biti publika. Ako je starija publika, naravno da ću izabrati nešto što bi mogla starija publika znati i prepoznat, ako je mlađa publika isto tako. Tako da u stvari nekad znam i miješat bez obzira na publiku. Tako da mislim da stvarno eto, u ovih koliko godina sam toliko raširila repertoar da je to strašno. Pa da, stvarno, bila sam jako, jako skeptična na početku oko toga.
i baš sam bila tvrdoglava, da neću ja ovo, neću ja ono, a zapravo sad ono, svaka pjesma koju naučim, na kraju zapamtim toliko i postane mi jako draga i shvatila sam da bez veze ima predrasude prema staroj glazbi. A i pošto sam ja zapravo ljubitelj tih evergreena i starijih grupa i pjevača, onda dobro da je tako ispalo. A čekaj, onda na početku nisi voljela pjevati strane pjesme, zagovarala si samo hrvatske ili kako? Ne, nego potpuno obrnuto za početak. Aha, obrnuto. Obrnuto, zato što, kao u stvari, kroz svoje djetinjstvo samo strano sam slušala i jedino što je dolazilo u obzir je bila eventualno Vana, Toni Cetinski, ne znam, Marko Tolja i Kedžo i ti pjevači koji su mi u stvari bili bliži, ali ono, općenito, baš kad sam bila mala nisam bila ljubitelj naše glazbe, ali onda kako sam krenula sam shvatila da je potpuno glupo, da imam takve predrasude, jer su pjesme zapravo stvarno super, samo što eto, kao malo tvrdoglavo dijete nisam to znala. To je istina, ja se čak isto mogu poistovjetiti, svi smo ljubitelji Disneya i svih Disney pjesama ikad, tako da eto, razumijem, ono čak i evo, to je s edukativne strane dobro, naučiš strani jezik, zar ne? Da.